Nestabilne vremenske prilike posljednjih desetak dana mnogim građanima uzrokuju zdravstvene poteškoće, posebice onima s kardiovaskularnim bolestima. Dokaz za to jest i pojačana aktivnost hitne medicinske pomoći Osječko-baranjske županije. Povećan broj moždanih i srčanih udara, povišenje krvnog tlaka najčešće su bili razlozi intervencija hitne. Prvi simptomi koji će vam ukazati da se nešto događa svakako su vrtoglavica, omaglica, trnjenje udova, opća slabost, osjećaj zanošenja. Stoga liječnici savjetuju izbjegavanje dugotrajnog boravka na otvorenom između 10 i 16 sati, posebice veće fizičke aktivnosti, kronični bolesnici trebaju uzimati svoju redovitu terapiju, ali i dosta tekućine. Sveučilišni kampus na prostoru bivše vojarne svakim danom mijenja svoj izgled, ali i vizuru cijelog grada. Narednih godina sve će osječke sastavnice sveučilišta imati praktički istu adresu. Pored objekata koji su završeni u prvoj fazi, ovog ljeta na taj popis stižu novi. Biće završena i do 1.10. za uporabu spremna najljepša i najveća od svih u kampusu, zgrada Poljoprivrednog fakulteta. Do nove akademske godine biće gotova i zgrada odjela za kemiju i biologiju, te objekti umjetničke akademije. Inače, do kraja radova koji su podijeljeni u faze, a druga je u tijeku, preoblikovanje kampusa koštat će preko 1 milijardu kuna. Jedna od najvećih osječkih zgrada, takozvani četverolist na vijencu Ivana Meštrovića, uskoro će dobiti novo pročelje. Nazire se tako kraj trakavice koja se proteže nekoliko godina unatrag, koliko je bilo potrebno suvlasnicima da se dogovore oko obnove. I sada je prikupljen minimum potrebnih potpisa, što je čudno. Sjetimo li se da je nedavno otpalo nekoliko komada pročelja, čime su ugroženi i stanari i svi prolaznici. Ovih dana je napokon izvođač Osijekotex započeo s radovima. S obzirom da je riječ o 6000 četvornih metara koje je potrebno temeljito obnoviti, razumljiv je rok od 120 dana za izvođenje radova. Obnova će se raditi parcijalno, a stanari će platiti 2,5 milijuna kuna. Riječ je o kreditu čiju kamatu s 1,5% sufinanciraju grad i županija. Održana je mala olimpijada, riječ je o tradicionalnom projektu koji se u gradu na Dravi provodi od 1992. godine. Sudjelovalo je preko 150 mališana predstavnika osječkih dječjih vrtića, a ovim su događajem obilježili i dan sporta. Natjecali su se u nekoliko disciplina i sportski srčano branili boje svojih vrtića. Organizatori ističu kako se ovim projektom želi popularizirati sport, naučiti vrtićarce koliko je bitan timski rad, ali i potaknuti ih da se od malih nogu bave sportom. Zanimljiva predavanja ovih se dana održavaju u hotelu Waldinger. Poznati promotori zdrave prehrane i ispravnog kuhanja na otvorenim predavanjima govore o štetama loše prehrane i njihovoj korekciji prelaskom na zdravu prehranu. Danas je težište stavljeno na posebnu temu, odnosno žensko zdravlje i prehranu. Tko iz prve ruke želi čuti slične zanimljive preporuke za zdravlje, može to još sutra. U 18 sati u hotelu Waldinger počinju predavanja na temu zdravlja duha i tijela te pozitivnom učinku eteričnih ulja na zdravlje. Za sutra nam prognostičari najavljuju pretežno sunčano i vrlo toplo vrijeme. Za razliku od proteklih nekoliko dana, nema naznaka za naoblačenjem i lokalnim pljuskovima. U slab vjetar, temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 14 do najviših dnevnih 29 Celzijevih stupnjeva.